Ljubitelji tetovaža okupili su se u Palahu na događanju u Steel Tattoo projekta. Volim ih od neke 12. 13. godine, tad sam si zacrtala da ću jednog dana u životu biti cijela istetovirana. Tetoviranje je krenulo s 18, kada je to postalo meni legalno. Imam ih pa preko 18, ne znam točan broj. Ja se nadam da će se riješiti taj tabu, da mi smo dalje normalni. To je samo trenutak. Da li ti nešto znači, neka slika ili ti je samo lijepo, to je trenutak svakako koji ukrašavanje tijela na bilo koji način. Posebno zanimljivo bilo je izlaganje živih tetoviranih osoba. Ništa ne prikazujemo u prenesenom smislu, nemamo rekvizite, nemamo kostime, ljudi jednostavno izlažu svoju kožu koja je obučena u vječne tetovaže koje nose. Radilo se o statičnim scenama sa sudionicima koji se nisu micali i šutili su. Sve bilo popraćeno glazbom, a publika se mogla slobodno kretati među njima. Bilo je jedno jako zanimljivo iskustvo. Nešto što nikad do sad nisam probao i sviđa mi se projekt i zanimljivo je upoznat nove ljude i tako probat nešto novo. Osim umjetničkog dijela programa održana je i tribina o riječkoj tatu sceni. Dvoje tatu artista iz Rijeke, Anja Ferenčić i Vedran Vičević-Vic, pričati će o početcima i do današnjeg dana kako se razvijala naša scena koja je izuzetno, izuzetno bogata. Događaj je organiziran povodom 10. rođendana Rijeka Tatu Expoa koji bi se trebao održati u listopadu. U Rijeci postoji jako puno ljudi koji su zaljubljenici u tetovaže. Razlog je to i zato što smo mi opstali, odnosno to je razlog tome što smo mi opstali kao konvencija tolike godine i što nas posjećuje toliki broj ljudi. Cilj tribine je progovoriti o tetoviranju kao vrsti umjetnosti. Umjetnička djela koja nastaju na koži u svu svoju raskoš i posebnost pričaju i osobne priče onih koji ih nose cijeli život.